sutradim drugu rušane zgrade s Marta i Maja. Znam je kao dvostru klijent. I za 5 godina mlađe od mene, te stari Josip, odnosno samo stari u našim krugovima. Možda je 33 godine i nije staro za nekdašnje pojmove. Ali grad i smak svijeta su učinili svoje. Njegove su godine bile odličje koje je jasno kazivalo. Ja sam sposoban. Drži se mene i poživjet ćeš i ti. A za što je bio sposoban? Za grad. Cijev moje puške je zabljesnula na vrućem popodnevnom suncu. Luka je napokon umetnuo spremnik s mecima u svoje kušište i upitno me pogledao. Kimnuo sam prema starome i dvostrukom M. Bili smo spremni. Neka nam grad bude milost. Puno mi znači knjiga i uvijek mi je značila i svi smo volili čitat, mama moje volila jako čitat. Ponekad kad se vraćam s neke od aktivnosti, sjednem na bus, pa kad se spuštam ulicom ili idem negdje, samo se stavim knjigu pred nos i onak hodam i jednim okom čitam, drugim okom pratim što se oko mene dešava. Ja sam počela štrikat. I onda sam štrikala i uz štrikanje sam čitala. Ispred sebe sam ja naučila čitat i štrikat. Evo, ja sam pročitala knjige i knjige uz štrikanje. Moji prijatelji izraze da ako čitaju, to je samo lektira ili možda jedna knjiga ako im se da. Ali većinom moji razredni prijatelji ne čitaju ništa. Sastajem se sa prijateljicama na kavi. One su sve, 3 su fizičarke, mogu to reći. 3 su fizičarke, jedna je bila profesorica mojoj djeci u prvoj gimnaziji, njemački predavala, ovo jedina ja nisam ništa, domaćica. Ne. To se razgovara neko, misli šta razgovarate svaki dan, ne. Svi smo išli u kazalište, u kino, na koncerte, ja sam imala 3 predborike u Lisinskom, član sam glazbenog zavoda, evo to nisam rekla. Volim čitat. Jednostavno, zabavno mi je uslikovit sve te riječi. I mogu na atmosferu u knjižnicama. Dobar dan, Svjetlana. Dobar dan. Dugo se nismo vidjeli. Nismo se dugo vidjeli. Baš mi je drago da ste došli. Vrijeme je da nešto novo napravimo, je li tako? Pa veselim se, će nam mene čeka. Pa je. S povješću grada Zagreba i napose povješću pojedinih dijelova grada počeo sam se sustavnije baviti pred nekih 15 godina. A budući da na Črnomercu živim od 1980. to je logičan izbor u jednom trenutku bio da se više pozabavim i sa prošlošću Črnomerca. S tim ciljem sam obišao one ustanove gdje postoji građa o povijesti pojedinih dijelova grada, prvenstveno Državni arhiv, Arhiv grada Zagreba, Gradsku knjižnicu, i također pregledao sam svu literaturu koja može i koja sadrži podatke o povijesti Zagreba, te sam sakupio određenu količinu materijala i nakon toga sam pokucao na vrata knjižnice Vladimir Nazor sa idejom da zajednički nešto napravimo. Ako se dobro sjećam, moj prvi prijedlog je bio da se održi jedno predavanje, međutim, kolegice su bile ambicioznije. Nakon kratkog vremena dobio sam odgovor da bi knjižnica puno radije od jednog predavanja da se upustimo zajednički u jedan mali projekt izložbe o povijesti Črnomerca sa glavnim crtama
nastanka kvarta, glavnim tokovima razvoja, glavnim punktovima na području Črnomerca. Dobro vam večer i dobrodošli na otvorenje izložbe mlade grafičke dizajnerice Lani Grafik. Prema riječima evo Marka Goluba, jedna je od najproduktivnijih i najzanimljivijih hrvatskih grafičkih dizajnerica mlađe generacije. Ja bih odmah preskočio do ovog najnovijeg rada, a to je jedna knjiga iz Jazz Beat biblioteke riječkog izdavača Ex Libris. Kroz taj primjer bi samo rekao kako Lana jest u tom jednom tradicionalnom mediju, ali ga sustavno nadograđuje. Naime, recimo, ta knjiga koristi i jednu tehnologiju koja omogućuje i varijabilne naslovnice, pa dolazi u nekoliko različitih inkarnacija gdje onda na naslovnici, eto, i baš prikladno za džezere i bitnike. Pa evo, u Zagrebu vrlo dobro živi taj koncept kvartovske knjižnice. Tako knjižnice bitno pridonose i kvartovskom identitetu. Zasigurno je tako s knjižnicom Vladimira Nazora, koja je na Črnomercu od 1948. godine. Mi danas možemo samo zamišljati zapravo kako je izgledala ta 1948. godina u ovom kvartu. To je prva industrijska zona u Zagrebu, kvart gdje je prvi kolodvor u Zagrebu, kvart vojarni i gostionica. I sada 1948. godine u Slovensku ulicu dolazi jedna mala knjižnica. Pronašli smo izvještaj iz 1949. godine koji kaže da je startala sa svega 200-tinjak knjiga. Za usporedbu danas ih ima gotovo 83.000. Ovaj prostor je zapravo prvi prostor u gradu Zagrebu koji je namjenski građen da bi ovdje bila biblioteka. Naša dječja knjižnica je bila u Mandaličinoj, a knjižnica za odrasle bila je u Slovenskoj. To su te dvije lokacije koje su se, kad je napravljena ova knjižnica, spojile da bi ovo iz vodovodne, ulaz iz vodovodne bilo dječja knjižnica, tada pionirska, i ovo je odjel za odrasle. Ova knjižnica je područna knjižnica, ima još 10 ogranaka. To je 8 knjižnica, jedna galerija, isto ovdje u kvartu, galerija VN u Ilici, i knjižna stanica Gornje Vrapče. Dakle, pokrivamo područje Črnomerca i susjed grada. Jedno veliko područje. 2007. godine smo integrirani u knjižnice grada Zagreba i tako se pridružujemo toj jednoj velikoj obitelji od 42 knjižnice. Dio grada koji se naziva Črnomerec ime je dobio po potoku koji protječe ovdje ispod nas i isto imenom selu koje se nalazilo negdje uz taj potok u daljoj prošlosti. Otkud ime potoku i tom selu, o tome postoje neka nagađanja, međutim ovom prilikom ne bismo o tome. Na planu grada ovo je postala važna točka, ako ne prije, onda svakako 1911. godine, kada je elektrificiran zagrebački tramvaj i njegova pruga produljena do okretišta na Črnomercu. Par godina ranije ovdje u blizini je izgrađena i topnička vojarna, a ubrzo potom i s druge strane Ilice vozarska vojarna. To su dvije važne črnomeričke vojarne, čime je ova točka dobila na važnosti. Tu je bila i jedna od gradskih mitnica, a to su one točke koje su omeđivale grad na kojima se naplaćivao ulaz seljacima iz okolice koji su dolazili sa svojom robom prodavati na gradske tržnice. Mitnica se ovdje održala sve do 1945. kada su sve mitnice ukinute, a okretište sve do 1980. kada je preseljeno svega 100 metara zapadnije odavde. Krajnja točka Črnomerec i dalje je jedna od ishodišnih ili završnih točaka tramvajske pruge. Thank you.
današnji zapadni kolodvor, a nekad glavni zagrebački kolodvor i prvi i najstariji, jedna od ključnih točaka Črnomerca. Naime, 1862. kad je željeznička pruga stigla do Zagreba, upravo je ovdje ispred nas bila željeznička stanica, prvi zagrebački kolodvor. I ta činjenica je presudno utjecala da se grad Zagreb počne širiti od svoje najstarije jezgre prema zapadu. Da je kojim slučajem pruga došla sa istoka, vjerojatno bi se širio na drugu stranu. Ovako, u blizini željezničkog kolodvora nastala je prva industrijska zona, izgrađene su prve tvornice, već do kraja 19. stoljeća tu u neposrednoj blizini kolodvora bilo je smješteno nekoliko industrija, od koje neke postoje sve do današnjih dana. To su primjerice tvornica Frank, zagrebačka pivovara ili Pliva, tri stare črnomerečke tvornice, a u blizini je i tvornica duhana, koja doduše nije na Črnomercu, ali je također nastala u blizini željezničkog kolodvora. Drugi važan sadržaj koji je presudno utjecao na razvitak Črnomerca su vojarne. Naime, opet ovdje u neposrednoj blizini nalazi se Rudolfova vojarna, odnosno njezini ostaci, četiri preostale od nekadašnjih 16 grada, a dalje na Črnomercu su i ostale črnomerečke vojarne nastale na prijelazu iz 19. u 20. stoljeće. Ja bih vam htjela ispričati svoju priču i moju vezu sa ovom knjižnicom. Davne 70. sam se zaposlila, imala sam tada svega 14 godina. To je priča jednog drugog vremena. Nekako drugačije smo živjeli, drugačije smo se odnosili prema članovima, prema knjizi, prema jedno lijepo mirno razdoblje mog života je prošlo u ovoj knjižnici, jer smo se trudili što više korisnika privući u knjižnicu, a to vam je značilo izići s knjigom van, iz prostora, ne čekati da član i korisnik dođe u knjižnicu, nego izići van. I mi smo vam odlazili u tvornice, mi smo išli k njima, mi smo ih zvali, mi smo im dolazili na vrata, tad su se i ljudima na vrata dolazili da ih se na neki način animira, da im se kaže da oni u svom susjedstvu sada imaju i knjižnicu, da smo mi počeli raditi. Mi smo bili jedna narodna knjižnica za jednu širu masu, manje smo imali studenata, manje smo imali takva potraživanja. Uglavnom su nam ljudi dolazili, ljudi koji nisu oduvijek čitali, nisu knjigu kao takvu imali uvijek u sebe. Oni su vam, recimo, ima jedna jako zgodna i meni izuzetno draga priča. Kad je došla jedna članica, jedna gospođa, ušla je u tu knjižnicu i rekla je, znate, ja vam ne volim čitati. Nisam čitala, ne volim, a željela bi. Molim vas, biste li me uputili u to na neki način da ja prihvatim knjigu. Meni je to, recimo, jedna priča koja, evo, baš nekako za to vrijeme, za taj neki odnos sa tim ljudima ilustrativna. I tako smo malo po malo, evo, došli do ovog vremena kada imamo stvarno ovoga broj članova koji je zavidan i na koji smo jako ponosni. Korisnici zapravo čine bit knjižnice. I za ovih 70 godina zajedno živimo, radimo i stvaramo knjižnicu. Dječja knjižnica, ili kako mi kažemo odjel za djecu i mladež, je zapravo neizmjerno važan. Neizmjerno važan je jer tu počinje i ta, od mnogobrojnih knjižničnih uloga, tu počinje ta odgojna uloga. Dakle, kod nas dolaze djeca već od najranije dobi, imamo knjige njima namijenjene, imamo niz akcija, igraonica, pričaonica, i to postoji ne samo danas, to postoji od osnutka knjižnice.
Dakle, postoje još prekrasne stare fotografije koje svjedoče da se, kao što danas mlade kolegice rade sa djecom, tako su i radile kolegice u toj Mandaličinoj ulici u Pionirskoj knjižnici tada. Djeca su se igrala oko knjižnice. Često puta smo se ljutili da će loptom razbiti stakla, jer su se djeca igrala i gumi-gumi, i loptom, i skrivača, sve ono čega danas nažalost nema. Zato je to jedno vrijeme kad smo mi bili u puno većem kontaktu sa djecom iz kvarta, iz susjedstva. Mi smo bili njihov prostor za doći, čitati, posuditi knjigu, oprati ruke. Nekad su došli i oprati razbijeno koljeno, jer su se tako lijepo igrali tu u ulici u kojoj nije niti bilo tada velikog prometa. Ali djeca su bila vani i to je nama bilo zaista jako, jako drago. Često smo im glumili i mame na neki način i čuvali tu djecu, a vjerojatno i to se radi i danas. Roditelj bi doveo dijete, otišao obaviti neki svoj posao i ostavio ga u knjižnici. Mislim da je taj posao i ti sadržaj u ovoj dječjoj knjižnici ispunio je moj život. Ja sam tu provela, dakle, cijeli radni vijek do mirovine. I mislim da sam puno dala i toj djeci, a i budućim roditeljima. Naime, danas naša pričaonica, igraonica je puna djece čiji su roditelji zapravo bili moja prva djeca koja su slušala priču koju sam im pripremila za sad priča. I kad smo pregledavali prije nekoliko godina fotomaterijale, pronašla sam fotografije upravo one djece koja su tog časa bila predamnom u knjižnici sa svojom djecom. I to je onaj rezultat koji svi mi želimo koji radimo taj posao. Princeza je često gledala djecu kako se igraju pred školom i strašno im je zavidjela. Što znači zavidjela? Ljubomorna. Ona je bila malo ljubomorna na njih. Bila je ljubomorna na njihove šarene bilježnice, na njihove velike školske torbe, na njihovoj igri i druženju. Ona koja je cijelo vrijeme samo čekala svog princa, nikada nije imala vremena ići u školu, nikada nije sjedila u školskoj klupi, pa čak ni pisala kredom po ploči. Sjedeći tako zagledana prema školskom dvorištu, počela je razmišljati. Joj, taj princ! Zašto ne dođe već jednom? Dosta mi je čekanja, a on ne dolazi. A i kad jednom dođe, što će se dogoditi? Hoću li morati čistiti i pospremati neki golemi dvorac kao pepeljuga? Kad malo razmislim, treba li meni uopće taj princ? A toliko sam stvari mogla učiniti. Mogla sam učiti, pisati zadaće i testove i još mnogo drugih zabavnih školskih stvari. Ja sam radila 2 godine na dječjem odjelu, bilo mi je jako lijepo. Vodila sam u svoj posao, vodila sam i dramsku grupu i to je baš bilo zanimljivo kako su način zapravo na koji možemo isto tako privući djecu da čitaju, da dođu u knjižnicu, da osjećaju da im je knjižnica nekako prijateljski nastrojena, da nije to samo moraš doći posuditi lektiru i to je to, nego da, da vide da mi radimo razne kreativne stvari. Kolegice rade vrlo lijepe i likovne radionice i čitateljske klubove i zaista se trude da potaknu djecu da dolaze u knjižnicu, da shvate da je to vrlo bitna institucija za njihovo obrazovanje i njihovo općenito stvaranje nekakvog karaktera, nekakve osobnosti za kasnije. I naravno, ja smatram da je to vrlo odgovoran posao, jer mi isto tako stvaramo buduće čitače. Kako se zvala priča koju smo dali? Ova knjižnica, odnosno odjel, dječji odjel, mislim da nije jednak kao odjel za odrasle. Odrasli su publika, odnosno korisnici koji isto tako imaju svoje zahtjeve, ali odrasli znadu što žele uglavnom. Djeca i znadu i ne znaju. Tako da smo mi tu, dječji bibliotekari, oni koji ih vodimo, koji im
nudimo, koji zapravo im objašnjavamo što oni to zapravo žele. Jel bi ti htjela biti princeza ili bi htjela biti neka ratnica? Ko? Ti. Ratnica. A ti? A mi je rekao da mi je grozno. Ma nije ti to rekao, on se šalio, pa nije ti grozno. Jako je lijep. Meni je iskreno to bio odgovorniji posao raditi na dječjem odjelu nego na odraslom, jer kad vi nekome preporučite odraslom, on ima pravo i mislim, kažu, ne znam, ovo mi se ne sviđa, ovo ne volim, ali to ne znači da se više neće vratiti u knjižnicu. Kod djece to zaista može biti ako preporučite krivu knjigu da on će shvatiti, a te sve knjige su bez veze, neću se ja više vratiti, kaj će mi to. Tako da ja sam zaista se jako trudila oko toga koju ću knjigu kojem djetetu dati, puno sam vremena posvećivala tome da shvatim njihove interese, da nekako uđemo u neku priču gdje ja mogu njih možda malo bolje upoznati i onda im sukladno tome dati odgovarajuću knjigu. Ono što nije bilo nekad, a sad ima, je to uključivanje tih udruga za inkluziju djece, a i odraslih sa posebnim potrebama. Dakle, imamo te klubove i u dječjoj knjižnici i ovdje kod nas na odraslima. Dakle, sve te osobe se nastoje uključiti također i u knjižnicu. Pa imamo jedan projekt koji smo nazvali čituckanje u dječjoj knjižnici, a čitkaranje u odrasloj knjižnici. I doista, jednomjesečno dođu nam štićenici tih udruga i ovdje mi njima čitamo, mi njima nešto čitamo, ili oni nama čitaju i lijepo se s njima porazgovaramo, podružimo i oni su presretni da mogu biti i dio naše knjižnice. Knjižnica je u prošlosti možda malo bila jedan tako jedan hram, možda na neki način malo nedodirljiva. Danas je ona puno više dnevni boravak. Prostor naše studijske čitaonice služi, dakle, studentima i raznim drugim korisnicima da ovdje rade, uče, koriste se našom referentnom zbirkom. Živim tu u kvartu, tako da sam odlučila probati dolaziti tu u čitaonicu. Jedno vrijeme sam išla u nacionalni sveučilišni, ali bilo mi je jako daleko, tako da sam odlučila vidjeti sviđa li mi se tu. Jako mi je lijepo, ugodna atmosfera, malen je prostor, knjižničari uvijek izlaze u susret, pale klimu, gase klimu, otvaraju prozore, sve što god želimo. Isto tako imaju jako velik fond knjiga tu u Nazora, praktički sva literatura koja mi je trebala za fakultet mogla sam je tu pronaći, nisam morala ići u druge gradske knjižnice. Suprotno uvriježenom mišljenju, ne dolaze tu najgora vrsta štrebera, ekipa je stvarno opuštena, uvijek ima neko s kim možeš pobjeći na kratku kavu i pauzu od učenja. Tako da eto, i to je jedan veliki plus. A nekad su dolazili ovdje kao sa nekim malim strahopoštovanjem da recimo cijeli tu fond zaštićenih knjiga koji se može samo ovdje u čitaonici, u studijskoj čitaonici čitati, dakle nekad su sa nekakvim pomalo onako pijetetom i dolazili raditi isključivo to, nisu se osjećali tu toliko udomaćeno kao danas. Danas oni ovdje i malo i piju svoju vodicu, nešto si pojedu malo, pa telefoniraju. Osjećaju se zaista kao da su kod kuće. Ali ovo je i prostor koji je namijenjen raznim našim tribinama, akcijama i tako. Tako da, eto, knjižničari su vrlo često i nosači stolova, stolaca, prenamjenjujemo ovaj prostor za gostovanja naših suradnika, za neke druge namjene. Ovdje su bile brojne radionice, brojne tribine, koncerti, dakle, to je ono što se u knjižnici događa i u ovom našem lijepom prostoru.
Nalazimo se na krovu zgrade Domobranska broj 21. To je zgrada u kojoj zajedno sa svojom obitelji živimo 1980. godine. Domobranska ulica nazvana je prema Domobranskoj vojarni koja se nalazi tu preko puta, koja je izgrađena 1899. kao druga po redu Črnomerečka vojarna. Od tada ona je promijenila mnoge vlasnike i korisnike, a 2006. u sklopu Domobranske vojarne u njezinu krugu je Zagrebačka nadbiskupija, koja je u međuvremenu dobila vlasništvo, otvorila Katoličko sveučilište kao novu sveučilišnu ustanovu. Osim Domobranske vojarne, imamo ovdje u blizini još jedan vojni objekt na Kunišćaku, Domobranska četna bolnica, kako se ispočetka zvala, i koja je također skroz do 1999. bila u funkciji vojne bolnice. Na Kunišćaku ujedno završava i nizinski dio Črnomerca i počinje brdski dio Črnomerca. Dalje prema sjeveru su obronci, prvi obronci Medvednice, a u nastavku Domobranske ulice se pruža Šestinski dol kojim protječe potok Kunišćak. Također ovdje možemo u blizini vidjeti i Kajfešov brijeg na kojem je u prvom planu naselje, a malo dalje je i bolnica koja je smještena 1930. godina na tu lokaciju. Također tu je i Sveti Duh, dakle stari toponim prema kapelici koja se tu nalazila i koja je izgorila početkom 19. stoljeća, a na njezinu mjestu je izgrađena nova kapela Svetog Duha u koju su nakon Prvog svjetskog rata došli Franjevci sa Cresa i potom počeli graditi samostan, a onda ubrzo zatim i novu župnu crkvu Svetoga Antuna koja stoji i danas. Volim ovu izmješanost kvarta, volim to što doista ovdje žive i ljudi i radnici i srednji sloj i učitelji i profesori i umjetnici i pisci, izmješani smo i to se doista osjeća, ta šarolika pripadnost, šarolikost stanovništva, to se osjeća u kvartu kao neka vrsta, kako bih to rekla, mirnoće, staloženosti. Knjižnica Vladimir Nazor je višestruko važna u mom životu, kao što su općenito knjižnice važne. Ja sam gotovo pa odrasla u knjižnici jer je moja mama radila u knjižnici. Moje djetinjstvo je vezano za boravak u knjižnici velikim dijelom. Užasno će patetično zvučati, ali ako ja moram reći da za mene u životu postoje bilo kakvi hramovi, onda je za mene zapravo su to samo knjižnice velike i male. U knjižnici Vladimir Nazor ja sam srela svoje prijateljice iz djetinjstva, ja sam srela svoje kolegice, ja sam srela kolegice svoje majke, ja sam upoznala nove ljude i stalnom komunikacijom se uspostavio odnos u kojima smo jedni drugima pomagali, oni su meni nabavljali knjige koje su mi bile potrebne. Od te ljubavi prema knjigama sam na neki način i svoj stan pretvorila u jednu knjižnicu. Ono što mislim da je jako isto tako važno reći, a to je da se održi sustav javnih knjižnica. Ne govorim to bez veze zato što znam da u mnogim zapadnim zemljama se taj sustav urušio i pokazalo je sve negativnosti koje se time događaju, jer u knjižnici vi krećete kao dijete i onda idete dalje. Knjižnica vas dakle prati u tom nekom vašem kvartovskom životu, čak i ako ne ostanete, vi idete u neki drugi kvart i vi prvo što napravite je zapravo da tragate za tom nekom novom knjižnicom. Tako sam i ja, došavši u ovaj kvart, prva stvar koja je bila i sidrište koje sam za sebe imala je knjižnica. Djevojka sa smeđim očima.
Po poslu knjižničara postoje brojne predrasude. Ljudi vrlo često nama kažu kako je vama ovdje lijepo, vi sjedite i čitate. Da, nama je lijepo, većina nas voli svoj posao, većina nas voli knjigu, većina nas doista ima u središtu čitanje knjigu i zato smo ovdje. Danas moramo dobro poznavati tehnologiju. Moramo dobro poznavati, pa čak i odnose s medijima, recimo. Moramo dobro poznavati jezike. Danas moramo dobro poznavati sve te promjene u tim našim klasifikacijskim sustavima koji su prilično složeni. Na drugi način radimo, imamo sad sve mogućnosti da to ide i brže i povezani smo to sa bazom gradske knjižnice i to je sve na neki jedan drugi način. Tada smo vam mi sve radili manualno, rukom, olovkom, papirom i to je bio način na koji smo mi ovoga radili i sa strankama, a i sa obradom knjiga. Mi smo vam svako jutro, prije nego smo skuhali jutarnju kavu, skuhali ljepilo s kojim ćemo raditi cijeli dan i održavati fond. Naprosto smo ga skuhali. Dobili smo malo vode, malo brašna i jedan acesalan dole ili već što nam je bilo, da nam se to ne kvari, da nam izdrži par dana, da ne moramo baš svako jutro skuhati to ljepilo. I mi smo vam s tim ljepilom održavali fond. Znate, to je bilo takvo vrijeme. Spadam u tu ekipu ljudi koja je tu došla na zalazu papirnatog svijeta. Dakle, i na otvaranju tog digitalnog. Mi, ta jedna mlada ekipa koja je tad došla, nas nekoliko, odmah smo bili uključeni u informatizaciju, odnosno kompletnu bazu podataka smo počeli kompjuterski obrađivati i to je bio veliki zalogaj. Trebalo je zapravo iz ničega stvoriti jednu kompletnu digitalnu bazu. I to smo radili godinama. Dakle, svaka knjiga koju ovdje vidite je prošla kroz naše ruke i mi smo ju vrlo pomno obrađivali. I to je trajalo sve do 96. godine kad smo kompletan fond unijeli i tako da ovo što imamo danas se uopće ne može usporediti s tom prošlošću. Što korisnik ne vidi, to je naš odjel nabave i obrade knjižne i knjižnične građe. Od ogleda koji nam naši nakladnici dostavljaju, novih knjiga, do nabave knjiga, dakle do odluke koje ćemo naslove i koju građu ćemo nabaviti, do kompletne obrade knjige da bi knjiga imala svoju naljepnicu, da bi unutra bili žigovi, da bi ona bila prepoznatljiva da je ona knjiga iz knjižnice Vladimira Nazora i vratila se dakle na isto mjesto odakle su korisnici posudili. To je čitav jedan proces. Nekad je u knjižnici u ovom prostoru bio vidljiv i katalog. Katalog knjižnični koji su korisnici mogli koristiti tražeći određene naslove. Međutim, kako smo se vremenom kompjutorizirali i imamo online katalog, taj katalog u papirnatom obliku više nije u prostoru koji je namijenjen korisnicima, nego smo ga jednostavno povukli i pečatili tako da se kompletna naša građa nalazi u tom našem odjelu obrade i nabave gdje naše kolegice naravno uredno se koriste njim. Pa knjižničarstvo je nekad kao da je bilo rezervirano samo za ženski svijet. I bilo je teško uopće pronaći knjižničara u gradu Zagrebu, no međutim to se isto promijenilo. Evo, sve više kolega dolazi i to je dobro, jer i oni donose neku svoju novi neki svoj duh i neke svoje ideje i svoju neku
energiju i jako nam dobro dođu također, mora se priznati, i u fizičkim poslovima. Čini mi se da njima u knjižnici uopće nije loše, jer ih su maženi i paženi od svojih ženskih kolegica, a zanimljivo je promatrati i interakciju čitateljica, dakle korisnica koje dolaze i koje uslužuju mladi knjižničari. Evo, imamo takav primjer ovdje kod nas u knjižnici Vladimira Nazora. To je vrlo simpatično i može se svašta primijetiti. Ja sam vam rasla i razvijala se u ovoj knjižnici, znate. I bila sam mlada, izuzetno mlada, i to su bili mladi korisnici koji su dolazili, mladi dečki, mi smo se naravno tu i pogledavali, i imamo još dan danas neke prijateljske veze stvorene u to vrijeme našeg odrastanja, recimo. Ja nisam odrastala u svojoj ulici gdje sam živjela, sve sam odrastala u knjižnici, doslovno. Zapravo je i prilično intimna stvar o tome to što čitamo. I to je sad ta jedna razmjena informacija koja ponekad prerasta naravno i u jedan odnos. Mi se nekad znamo šaliti da kao što postoje osobni bankari, tako neki naši korisnici imaju i osobne knjižničare. Bilo je ovdje jako puno mladih ljudi koji su studirali u Zagrebu, dolazili su i odlazili, i naravno su, kad su prestale obaveze, odlazili svojim kućama. Ja bi vam dobivala, naravno, dobivala bi pismo, dobivali razglednice, ljudi su se nekako javljali gdje su trenutno, gdje borave. Sentimentalno. Mislim da je danas protok članova i veći i brži i možda na neki način i površniji. Ali to je naprosto danak vremenu. To je tako. Čini mi se da smo bili bliski s tim korisnicima krajem 80-ih, početkom 90-ih. Da smo nekako se više zbližavali uz knjigu nego sad, da je možda malo distanciraniji odnos sada, možda malo tako udaljeniji. Krajem 19. stoljeća, kada je Črnomerec formiran kao dio grada, jedna od glavnih točaka u tom dijelu grada bila je upravo ovdje kod takozvane mandalice. Naime, to je bilo ime jedne od gostiona tada, a ime vuče korijene od stabla marelice. Naime, mandalica je zapravo marelica. I po tom stablu, po toj vočki se zvala gostiona, a kasnije se po toj gostioni nazvala i ulica. I tu je bila jedna od ključnih točaka na Črnomercu. Naime, bilo je prva krajnja postaja tramvaja, tada još konjskog tramvaja, je bila kod mandalice, a i sama popularnost gostionice činila je to da se tu ljudi rado sakupljaju, a osobito rado su se sakupljali gradski oporbenjaci, budući da je prvi gazda gostionice bio gradski zastupnik Kocija. U njegovoj gostioni okupljali su se tadašnji narodnjaci, dakle mogli bismo reći prohrvatska oporba, i vodile su se žestoke političke rasprave, a ujedno su gazde gostionice, gazda Kocijan i njegova supruga, znali počastiti gradsku sirotinu. 1892. malo dalje je otvorena i pivovara, tako da je sa svojom vrtnom restauracijom također postala vrlo privlačna točka u blizini mandalice. Danas, gotovo stoljeće i pol kasnije, imamo sasvim novu situaciju i glavno okupljalište na Črnomercu više nije kod mandalice, nego je na Kegliću ili Kegelbajsu, što je popularan naziv trga koji se nekad zvao Keglevićev trg. Tu postoji nekoliko kafića gdje ljudi rado dolaze, a
malo dalje i malo nogometno igralište gdje se osobito u 80. godinama igrala malo nogometna gradska liga koja je tada bila vrlo popularno natjecanje koje se uglavnom odvijalo između kvartovskih ekipa. Da li je umjetnosti potrebno učiti neka pravila? Ima različitih stavova. Ja sam uvjeren da jest. Svi su pisci učili pisati i Tolstoj je učio pisati, a učio pisati od Tolstoja. Dakle, pokušaj i greške, kritičko vrednovanje onoga što radi i to nije rijedak slučaj u svjetskoj književnosti. A radionice kreativnog pisanja zapravo su skraćeni put. Knjižnica danas je mnogo više od posudionice i to svi znamo. Knjižnica je jedno okupljalište ljudi. Knjižnica je jedan kulturni, informacijski centar znanja. Neprestano se umnažaju te uloge knjižnice. To prepoznaju i naši korisnici i naši suradnici. Ova naša knjižnica živi zapravo u jednoj snažnoj interakciji s korisnicima i suradnicima. Vrlo često su to upravo kvartovski ljudi koji onda svoja znanja, svoje vještine prenose ostalima u knjižnici. O tome svjedoče recimo i sami nazivi naših akcija i naših programa. Recimo, imali smo akciju koja se zove Kvartali, gdje smo okupljali kvartovske pjesnike. Dakle, to su bila nekakva kvartovska pjesnička okupljanja, niz tribina, niz predavanja koja su upravo stanovnici ovoga kvarta izvodili i tako prenosili svoja znanja ostalima. To ide zapravo tako da vidimo koji su afiniteti naših knjižničara. I onda prema tim afinitetima kreiramo program koji ćemo imati te godine. Pa ako smo recimo bliži time da se bavimo samo književnošću, onda ćemo recimo se posvetiti više našem književnom klubu, pa ćemo imati razna gostovanja pisaca. Ja sam Aida Bagić i neću vam pričati puno o sebi, ako vas nešto zanima najbolje da izguglate. Google se malo toga danas može sakriti. Ideja ovih nešto manje od sat vremena jest da što više vi pišete i malo nešto da razgovaramo o tome što ste pisali. Da vam odmah kažem, nije ništa strašno, ne boli. Jedino pravilo kojeg se trebate držati, kad ja kažem sad počinje vježba i trajat će 3 minute, 6 minuta, najvažnije pravilo je neka se ruka kreće. Znači, kad počnete pisati, nemojte se uplašiti bijelog papira, nemojte misliti šta ću sad, jer što god se stavi na taj papir, u ovom trenutku bit će dobro. Ja ću povremeno gledati na mobitel, ne zato što se dopisujem s nekim, nego zbog toga da pazim na vrijeme. Vidjet ćemo šta nam zapravo, kako nam okvir pomaže da probudimo vlastitu kreativnost. Tako da je meni danas ovo jedno važno pomagalo. Sad, počet ćete rečenicu sa odakle ja ovdje. Znači možemo, odakle ja ovdje, ja pišem skupa s vama. Kad smo počeli sa tribinom piši i čitaj, piči, pomislili smo da će im možda biti atraktivno da im stalno iznova dovodimo nekog pisca, a onda da taj pisac još dodatno drži neku malu radionicu pisanja. No međutim, osluškivali smo njihovo bilo, kako oni dišu. I onda smo shvatili nakon nekog vremena da više žele oni sami konkretno raditi vježbe, a da im razgovor sa piscem više nije tako nešto atraktivan ili nije ih toliko privlačio. I zapravo smo onda kad smo uveli samo rad na tekstu, odnosno vježbice kreativnog pisanja, odjednom je došlo nemjerljivo puno ljudi. Iako je bilo dosta visoko na 15. katu, iako je puhao jak vjetar, nije bilo hladno i zapravo se osjećao ugodno. Ne vidim više prodavača krumpira nedjeljom ujutro, a i ne čujem ih. Ne vidim dječake koji su nekada igrali nogomet, ne vidim klupice koje su maknuli
Ne vidim mnogo toga, ali dalje vidim tu prošlost u sebi, a to je dobro jer bez lijepe prošlosti puno se teže ide u budućnosti. Hvala Daniel, baš ovo je bilo baš... Dakle, mi se stalno korigiramo, vidimo kud idu naši programi. Da li ima odjeka, da li imamo povratnu informaciju od tih posjetitelja. I prema tome se mi isto također podešavamo. Stablo svijeta ima korijenje i ono je ukorijenjeno u podzemlje gdje su sva ova blaga. Zemlja je ova tu i ova sva. Je ravna ploča, to znamo i nose... Da, slonovi, dobro. U ovom slučaju nije slon, nego veles, onaj koji nosi las, koji je ispod laza, pa kad se poremeti, onda dolazi do poremeća ili potresa, ali ovo još miruje. Recimo, trenutačno imamo jedan zanimljiv projekt koji radimo u suradnji s Maticom Hrvatskom. To je Hrvatska mitska baština u ranome srednjem vijeku. To je jedan zanimljiv projekt gdje se predavanja odvijaju u Matici Hrvatskoj, a poslije radionice likovne, glazbene, dizajnerske, literarne su ovdje u knjižnici. Ovdje možda jer je likovnost ta koja zahvaća različite sfere bez obzira na znanstveni ili s obzirom na znanstveni, kako već želimo, da li prihvatimo nešto od toga, da li interpretiramo. I umjetničko i znanstveno bi se tu trebali nadopunjavati i komplementirati koji put. Nemamo ograničenja. Imate papir, možete povećati format i smanjiti ga, ovo je osnovni format. Prije toga lani smo imali, dakle, suradnju sa likovnim umjetnicima Zvijezdanom Jembrih i Jurom Kokezom, gdje smo imali vrlo, vrlo zanimljiv program, projekt, 12 pjesnika, 12 grafičara i svaki mjesec je bio posvećen jednom pjesniku i njegovoj jednoj pjesmi koju je oslikao jedan grafičar pod mentorstvom Jure Kokeze. I ostvarili smo na kraju godine cijelu jednu prekrasnu izložbu u tim našim izlozima. Dakle, pjesnik i likovno djelo nadahnuto tom pjesmom. Htjeli smo naravno da to bude izdano i kao pjesničko-grafička mapa, ali nismo imali više sredstava za to, iako smo aplicirali, nismo prošli na tim natječajima. Tehnički gledano možete i nešto, kako bi rekla, preslikati ako vam nešto nije u volji, možete prijeći preko... Ali evo, naši, dakle, bliski susjedi, ljudi koji su u kulturi, u znanosti, u umjetnosti, stalno, evo, nam dolaze s nekim idejama, s nekim prijedlozima, mi to objeručke prihvaćamo, da pače, odlično, super, i da se prožmemo zajedno s idejama, sa prostorom, sa resursima, i evo, to ide. Ja sam zaprimala vaše priče i pregledavala ih, ali žiri ih je ocijenio. Ono što je u našoj knjižnici još specifičnost i prilično važno, to je to poticanje stvaralaštva. Tako je jedna od bitnih aktivnosti naš natječaj za najbolju kratku priču. Zovemo ga metafora, odnosno metafora, jer je nama, kažemo, fora da knjižnica bude mjesto stvaralaštva, mjesto pisanja, mjesto stvaralačkog čitanja i pisanja. Taj projekt ide već 7. godinu i doista ima velik odjek i u gradu, u kvartu, u gradu, u Hrvatskoj, pa čak nam priče šalju i ljudi izvan hrvatskih granica. Vi ste osvojili ljetnu školu pisanja o kojoj smo čuli tako divne stvari. Poklon knjiga, također vaša će priča biti objavljena na mrežnim stranicama, imate članstvo godinu dana u knjižnicama Grada Zagreba, te počasno mjesto u žiriju Metafore 2019. Zahvalna sam žiriju što mi je ukazala povjerenje, zahvalna sam svojoj obitelji, vama svima koji ste došli, posebno članovima obitelji i prijateljima koji su došli tu zbog mene i evo. Mislim da smo stvarno jedna od knjižnica koja ima vrlo raznoliki i vrlo zanimljiv program.
od razno raznih tih radionica vezanih za samu knjigu i za čitanje, pisanje i slično. Imamo i te programe koji su vezani i za inkluziju osoba s teškoćama. Isto tako pokrenula sam projekt zajedno s kolegicom Višnjom Ivančan, Drugi pogled. Projekt koji se zapravo bavi nekakvom integracijom i procesom solidarnosti i međukulturalnog dijaloga kroz književnost, kroz znači, dijela, kroz književne prijevode, kroz razno razne tribine na kojima ljudi mogu doći i upoznati ljude iz raznih dijelova svijeta. Najčešće se fokusiramo na Bliski istok. Volimo reći da je knjižnica jedna od najdemokratičnijih ustanova. Otvorena je svima, bez obzira na dob, spol, porijeklo ili koji drugi kriterij. Mi se dovijamo na sve moguće načine kako da ostvarimo bogate, zanimljive, edukativne programe, raznolike, kako ih ostvariti sa minimumom sredstava, ali eto, zahvaljujući umijeću knjižničara i vezama, osobnim vezama knjižničara koji znaju toliko ljudi iz kulture, iz drugih krugova, mi uspijevamo te naše programe izvesti kvalitetno tako kako jesu i evo na toj volonterskoj bazi, na dobrovoljnoj bazi i ponekad kad nam dođu zaista i vrhunski umjetnici i znanstvenici i tako dalje, bez i kune honorara. Pa evo, mi kao knjižnica imamo tu veliku zapravo sreću što imamo ogroman ostakljeni zapravo zid prema ulici i funkcioniramo kao ulična galerija. I doista svi naši korisnici zastaju i gledaju i slučajni prolaznici, tako da svaki likovni umjetnik koji ovdje izlaže zapravo može računati na veliku publiku. Ponosni smo na te izloge, drago nam je kad korisnici komentiraju i budući da je knjižnica na samom uglu dviju ulica, semafor je na neki način dobro došao jer i masa vozača iz svojih automobila može za trenutak dok čeka na semaforu pogledati iz daljine barem, a to ih može i privući da dođu u knjižnicu da pogledaju i izloge i da uđu unutra posude eventualno knjigu. Učinilo mi se vrlo interesantno da djelujem na taj način iz izloga, ajmo reći. Znači da se slučajni prolaznici i ljudi koji su možda ovdje došli nekom drugom namjerom slučajno, znači, sretnu i sa nekim likovnim možda uratkom, djelom koji tako, eto, visi u izlogu. Dosta tih crteža koji jesu ovdje u sklopu ove izložbe jesu neki slučajni ili poluautomatski crteži, tako da mi to sve skupa ima veze, da se eto tako svi smo nekakve na kraju žrtve, nekakve koincidencije koja ne mora biti ispast neko loše iskustvo, dapače, vrlo često je dobro iskustvo. Ovo je različit koncept od neke klasične galerijske postave, zato jer komunicira sa puno širim profilom ljudi i zanimljivija je onda interakcija. Knjižnica je jedno mjesto djelovanja gdje se mogu susresti različiti svijetovi, tako da meni je ovaj koncept vrlo interesantan. Sama knjižnica, ova naša, je davnih godina počela organizirati izložbe u posebnom prostoru, to je naša čitaonica i galerija VN. Prostor koji je više struke namjene, ali od 71. godine sa umjetničkim savjetom djeluje ta galerija VN, kako smo ju nazvali, kako je nazvao umjetnički savjet. I ona je uz ove izloge jedno posebno mjesto gdje se organiziraju izložbe etabliranih umjetnika ili umjetnika koji su netom završili
likovnu akademiju. Mi smo zapravo svojom ponudom se usmjerili na mlađe korisnike, na studente, na studente umjetničkih fakulteta, na filozofski fakultet, na Akademiju likovnih umjetnosti. Imamo jednu selekciju knjiga od jedno 450 posvećenih umjetnosti, koja se ovdje može čitati, koja je zapravo zaštićeni fond, i imamo dosta umjetničkih časopisima. Međutim, glavna zapravo ponuda i ono što je nekako najželjenije u ovoj čitaonici su dnevne novine i tjednici. S obzirom da stanujem blizu ove galerije i knjižnice, svakodnevno dolaze skoro ujutro obavezno, jer je vrlo pogodno, za 50 kuna godišnje preplate čovjek ima na raspolaganju uglavnom sve dnevni tisak, tako da je to više nego za penzionere prihvatljivo. Momentalno ima jedan stariji od mene, a meni su 84, a on je 12 godina stariji. Ima 10-12 dana, nema ga. Stanuje inače u domu tu u Klajićevoj, pa ga zdravlje, vjerovato prepreka. Inače dođe pješke svako jutro i čita ode duže od mene još. Ostane i po 2 sata. Popričamo malo, izmijenimo par riječi, pozdravimo i tako se nadamo vidi sutra. S druge strane, to je prostor koji okuplja upravo najmlađu likovnu publiku. Dakle, još od 60. godina tamo se okupljaju umjetnici s Akademije likovnih umjetnosti, a danas je taj prostor poznat kao prostor performera, prostor recimo uvjetno rečeno nekakve alternativne umjetnosti koju većinom proizvode mladi ljudi. Tako da je to na neki način sjedinjuje doista generacije. Kad je taj galerijski program krenuo, onda su se najviše izlagale slike i to je na neki način u tim 70. godinama bila jedna uspješna kombinacija gdje su čitači čitali i istovremeno je prostor bio na neki način dekoriran. Ne? A danas, kako se istovremena umjetnost dinamizirala, promijenila, imamo jako puno novih medija, imamo puno socijalnih tema i umjetnički radovi su isto drugačiji. Umjetnici su na neki način prepoznali ovo kao svoj teritorij. I sad postoje različite reakcije kako oni zapravo doživljavaju taj prostor. Neki se jako trude inkorporirati naše čitače i tu čitaoničku funkciju u svoje izložbe, dok drugi zapravo rade svoju umjetničku instalaciju ili već nešto i ne obraćaju zapravo pozornost na to ko zapravo sjedi na dnevnoj bazi ovdje, ne? Ne znam točno čija je to izložba bila, možemo sigurno naći, Ničija zemlja se zvala. To je bilo relativno nedavno kada su u prostorima galerije cijeli pod prekrili zemljom. I zapravo je bila vrlo zanimljiva reakcija naših starijih članova koji su tamo redoviti čitači i oni nisu shvaćali o čemu se radi, zašto je ta zemlja tamo postavljena, zašto sad oni moraju hodati po njoj, pa onda kad im je rečeno da je to izložba, ali to je izložak onda, kako onda mi sad možemo hodati po nekom izložku? Ja sam mislio da nije neka greška da hoće neke poljoprivredne proizvode ovdje posijat, da ne moramo ići na dolac kupovat. Ali kažu da je to tako predviđeno i neka pisala je autorica, gospođa nadalje, nije mi to baš bilo odgovaralo, malo i miris one zemlje, ali prva 2 dana je to tako bilo, onda sam se privikao još onih 10 dana koliko je bilo i ostali, pa smo čekali dok je ode, to je za jedan dan sve očišćeno, primljeno i već zaboravljeno. Ali neću reći, možda je to nekome bilo više zanimljivo nego meni, jer svi smo drugačiji, pa drugačije gledamo na sve što se zbija oko nas. Vrlo su zapravo zanimljive te nekakvi, ajmo reći, sukobi generacija, ne bih rekla možda sukobi, ali tako razilaženja u nekakvim shvaćanjima, ne samo umjetnosti, nego općenito pristupa umjetnosti, znači i ulaska u galeriju i tome što se izlaže. Malo je za nas starije ljude, malo neke stvari drugačije, jer u životu je nismo tako ne vidjeli, ne doživjeli, s obzirom kad smo se mi rodili, kako je bilo, ali čovjek prihvati.
prihvatite to kao normalan život danas koji je drugačiji nego onaj od prije 50 ili 70 godina. Česta je reakcija na prostor umjetnika da ga žele potpuno preobraziti, pa smo imali od Damira Očka, on je jedan od tih nagrađivanijih umjetnika koji je predstavljan na Venecijanskom bijenalu, livadu. Napravio je livadu unutar ovog prostora sa brežuljcima, sa nekom sa cvjetnjakom u suradnju Zrinjevca i postavio je klupice za korisnike da mogu čitati na njima novine, tako da je galerija dobila neki unutrašnji vrt. I to je recimo bila neka uspješna suradnja umjetnika sa čitačima. I uvijek dobijemo neke komentare. Nekad ih je bilo puno, sad ih ima nešto malo manje. U svakom slučaju pohvalni su kada je nešto jako veselo i vizualno dojmljivo, a manje su pohvalni kada je nešto politički konfliktno, recimo. I mi imamo veliki fundus. Dio radova je smješten ovdje u knjižnici, ne samo u knjižnici, nego i u sporednim prostorima, dakle za unutrašnji rad. A dio toga je i po našoj mreži, po našim ograncima. Običaj je bio da svaki autor ostavlja po jedan svoj rad knjižnici, odnosno galeriji, u fundus. Ukupno imamo oko blizu 400 jedinica građe. Dakle, dio toga je nastao poklonima autora, a dio toga nekad davnih dana postojali su SIZ-ovi i ERSIZ-i kulture koji su se bavili otkupom dijela likovnih umjetnika koja su ujedno oni i sufinancirali za njihove izložbe. Oni su donirali također pojedinim galerijama, pa smo nešto od toga pridobili i mi kao knjižnica. Na Črnomercu nemamo mnogo ustanova koje djeluju u kulturi i knjižnica Vladimir Nazor je ne samo jedna od rijetkih, nego i središnja po svojim funkcijama koje obavlja. Dakle, to nije isključivo mjesto gdje se posuđuju knjige. Knjižnica Vladimira Nazora na Črnomercu, kao i galerija Lauba, kao i Exit teatar, daju nama stanovnicima Črnomerca mogućnost da posjećujemo kulturne sadržaje u neposrednoj našoj blizini. Međutim, ono što knjižnicu Vladimira Nazora razlikuje od spomenutih ustanova je to što mi svi smo pozvani i dobrodošli da kreiramo sadržaje u knjižnici. Dakle, sve što nas zanima možemo ili nešto znamo, imamo nekakvih sposobnosti, znanja, uvida, možemo sami kreirati i ponuditi našem susjedstvu, našim prijateljima koji žive u kvartu. Dakle, zapravo aktivno sudjelujemo u kreiranju sadržaja. Osim toga, to je i rijetka ustanova koja se u svojoj djelatnosti bavi i sa poviješću ovog dijela grada i na taj način pridonosi da stanovnici, korisnici knjižnice budu bolje upoznati sa najbližim susjedstvom u kojem žive, a isto tako knjižnica čuva i uspomenu na prošlost i identitet ovog dijela grada. Htjeli smo ispitati mišljenje naših korisnika o nama, o našem radu, o našim programima. I onda smo ostvarili te godine jedan zanimljiv projekt koji smo nazvali Prazna ploča. I tu praznu školsku ploču, pravu zelenu praznu školsku ploču, izložili smo zaklonjenu pogledima skroz u zadnji kut tamo na kraju knjižnice i ostavili krede u boji. Recimo, jedan komentar je bio, kaže, ja sam mislio da sam došao u knjižnicu, a ovo je mravinjak.
jedan ulazi na ova vrata, drugi izlazi na ona vrata, dvije gospođe stoje u izlogu i nešto vješaju, telefon zvoni, 5 studenata radi, čak u uglu snimaju neku televizijsku emisiju. Svaki dan smo fotografirali tu ploču i na kraju smo dobili odgovor na to što knjižnica znači korisnicima. Pa eto, mi smo njima zanimljivi u svakom slučaju i cijene naš rad. A kućete više od toga, evo. Možda bi u dječjoj knjižnici bolje bilo da su te nekako manje police i da je ono raspoređeno šta ko hoće, ne ono po slovima, nego tu ide o životinjama, tu o mitologiji, tako raspoređeno. I stavio bi neke male foteljice, a ne klupe.